Evo, gdje je hrana, gdje je gourmet, gdje se dobro jede, tu je naravno i putokaz. Nalazimo se na Food and Life sajmu u Münchenu koji se održava od 29.11. do 3. prosinca i nalazimo se kod štanda na kojem zajednički izlaže nekoliko izlagača iz Hrvatske. Dosta se ljudi skupilo ovdje, na sve strane šire se lijepi mirisi, pa evo pogledajte šta smo mi zabilježili, a i probali na hrvatskom štandu. Mi smo baš proizvođači iza koje stoji struka. Ovo su rakije, odnosno pića s karizmom, sa promilima čiste ljubavi. Kako reagiraju Nijemci na vaše proizvode ovdje u Münchenu? Da ne reagiraju wunderschön, ja ne bi došla 10. puta ovdje. A vi ste već 10. puta ovdje? Da, ja sam ovdje 10. puta, ali uvijek sam bila u solo varijanti. A sada smo, evo, pričala sam i kolegama, eto, da napravimo jedan nacionalni štand, jer uvijek kad nas je više, uvijek smo jači i prepoznatljivi, ima jako puno Hrvata i ljudi iz regije cijele Balkana u Njemačkoj i smatram da je jako lijepo da se Hrvatska predstavi, jer ima zaista šta pokazati. Ima puno naše publike, oni znaju cijene, tako da dobro. Kako Nijemci i stranci reagiraju na evo kada probaju i degustiraju ove vaše proizvode? Pa svi su većinom oduševljeni, jer ovo razlika u kvaliteti je nevjerojatna. Mi nismo donijeli nijedan proizvod koji je industrijski proizveden. Ovo su sve mala obiteljska gospodarstva i njihovi autohtoni tradicionalni proizvod. Možemo, znači, mi za ove proizvode u principu reći da su to bio proizvodi vrhunske kakvoće. Tako je, većinom jesu bio, nemaju svi certifikat, ali većina proizvodi po starim prirodnim metodama. Kako Bavarci, prijestolnica svjetska piva, reagiraju kada probaju ove proizvode? Drugačije je, baš je malo prije bio komentar jedne gospođe kako imaju isključivo svijetli radler, oni nemaju ovdje tamni radler, odnosno crni. Tako da mi je to interesantno i ti mješavina tog okusa, jel, da im je totalno drugačija od onoga na što su ovdje navikli i baš da mi je generalno u redu. Kakva je posjećenost? Posjećenost je dobra. Imamo pretežito starija populacija, evo, nadamo se za vikend i mlađa populacija kako se nije predstaviti radar jer naravno. Znači možemo očekivati osječku pivovaru i na bavarskom tržištu. Naravno, tako je, to nam je u cilju. Eto, mi se bavimo proizvodnjom čokolade. Proizvodnja se nalazi u Tuklju, pored Tukljskih toplica, Zagorje, blizu Zagreba. I eto, došli smo malo predstaviti svoje proizvode. Više manje tu odvija ručni rad. U osnovi upotrebljavamo čokoladu s Belgije, ali dodavamo neke svoje pomno izabrane ukuse i od suhog voća do orašćića, aroma i tako dalje. Možemo li onda reći da je ovo zdrava slastica? Pa poprilično je, jer su naše čokolade isto sa vrlo malo šećera. Recite mi, kako kupci u dijaspori mogu doći do vaših proizvoda, osim recimo poput ove prilike na sajmu? Pa, kako više mogu? Manje preko web shopa, eto, uglavnom brand je Rajska ptica, gdje god to vidli, kušali, nisu propustili, dobili su, eto. Koliko ljudi iz dijaspore već koriste vašu platformu Plodovi.hr za poručbe? Dosta koriste, oni čak među najviše, zato što oni poprilično cijene tu hrvatsku hranu koju više ne mogu baš naći negdje vani. Tako da to su u biti najbolji kupci, jer oni znaju šta valja, malo su bolje stojeći i oni vole da ručite domaće proizvode. Poručuju li i stranci? Stranci malo manje, ali to je više problem u nama što to treba reklamirati, platiti, a nije baš jeftin. Kako se može poručiti kod vas? Kako je najjednostavnije? Znači, za ljude koji su dijaspori, plodovi.hr. Za ljude koji ne znaju hrvatski, plodovi.com. Tamo vidite sve proizvode, sve proizvođače, za svaki proizvod je jasno naznačeno od koga dolazi. Naručite što god želite i sve vam dođe u jednom paketu. Obično u našim videima imamo samo najavu, ali evo, odjavit ćemo se ovdje, pošto smo se ovdje nekako najbolje osjetili uz ovu klimu i uz ovaj ovdje frižider.
Tako da do sljedećeg videa, veliki pozdrav!